I ovdje smo došli do posljednje runde u kategoriji ženskih formacija u kojoj će nam se predstaviti formacija startnog broja 133, Furious, akrobatski rokovat. Thank you.
mi ćemo nastaviti dalje sa pronošenjem juniorskih formacija. Nastavljamo sa pronošenjem juniorskih formacija. Na drugom mjestu nalazi se formacija sa startnim brojem 118. Rock'n'roll gimnazija 2. Rock'n'roll klub, Rock'n'roll gimnazija. I večerašnji pobjednici kategorije juniorskih formacija je formacija startnog broja 117. Rock'n'roll gimnazija 1. Rock'n'roll klub, Rock'n'roll gimnazija. A mi idemo na posljednje proglašenje večerašnjeg programa, kategoriju ženskih formacija. Na trećem mjestu nalazi se formacija startnog broja 134, Megaron Girls, akrobatski rock'n'roll klub Megaron. Dream Team, rock'n'roll klub, rock'n'roll gimnazija. I pobjednice večerašnjeg natjecanja u kategoriji ženskih formacija je formacija startnog broja 133, Furious, akrobatski rock'n'roll klub, Kuba. Thank you.
mačka velika, ovakva stvar.